Pozdrav svima! Drago mi je što ste ponovno s nama na kanalu gdje zajedno učimo i rastemo. Danas ćemo se upustiti u svijet stoicizma i otkriti 3 najbolje vježbe koje će vam pomoći izgraditi nepokolebljivu psihološku otpornost. Ako ste se ikada osjećali preplavljeno stresom, anksioznošću ili jednostavno želite ojačati svoj ovo je video za vas. Stoicizam je drevna filozofija koja nam može pomoći da se nosimo s izazovima svakodnevnog života. Bez obzira jeste li novi u stoicizmu ili već imate neko znanje, ove vježbe su jednostavne za primjenu i mogu napraviti veliku razliku u vašem mentalnom blagostanju. Prije nego što krenemo, ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal i pritisnuti zvonce kako biste prvi saznali kada objavimo novi sadržaj. Hvala vam na podršci. Pa krenimo zajedno na ovo putovanje i otkrijmo kako stoicizam može transformirati naš način razmišljanja i života. Pripremite se za nove uvide i praktične savjete koji će vas učiniti otpornijima na sve što život donosi. Idemo. Broj 1. Premeditatio malorum. Odmah izjutra reci sebi: danas ću susresti ljude koji su napasni, nezahvalni, nasilni, prijetvorni, zloćudni, nedruštveni. Sve ih je to spopalo zbog njihova nepoznavanja istinskog dobra i zla. Što je to? Premeditatio malorum ili negativna vizualizacija je vježba gdje unaprijed razmišljamo o problemima koji bi se mogli dogoditi. Cilj je da se mentalno pripremimo za nevolje, čime im otupimo oštricu. Kako primijeniti? Ujutro odvojite 5 minuta i zamislite neugodne situacije koje bi vam se mogle dogoditi tijekom dana. Netko će vam se ubaciti u prometu, zakasnit ćete na posao, kolega će biti grub prema vama. Na ovaj način, kada se nešto od toga stvarno dogodi, bit ćete manje iznenađeni i bolje pripremljeni. Broj 2. Dihotomija kontrole. Glavni je zadatak u životu jednostavno ovo: prepoznati i odvojiti ono izvanjsko što nije u mojoj kontroli od onoga što se tiče mojih odluka koje doista kontroliram. Što je to? Dihotomija kontrole znači da sve u životu možemo podijeliti na ono što možemo i ono što ne možemo kontrolirati. Ključ je da se fokusiramo samo na ono što je u našoj kontroli, naše misli, želje, strahovi, očekivanja i ponašanje. Kako primijeniti? Primijenite ovu vježbu kao meditaciju ili popis. Na primjer, pripremate se za važan zadatak na poslu. Umjesto da se fokusirate na zadovoljstvo nadređenih, što nije pod vašom kontrolom, fokusirajte se na ono što možete kontrolirati: planiranje vremena, držanje roka, traženje pomoći kad je potrebno. Na ovaj način ćete biti zadovoljni sobom bez obzira na ishod. Broj 3. Namjerna nevolja. Drvo se ne može ukorijeniti i ojačati ako ga ne opsjedaju mnogi vjetrovi. Krhko drveće je ono u sunčanoj dolini. Što je to? Namjerna nevolja je vježba gdje se svjesno izlažemo nečemu što nam nije ugodno. Cilj je da se pripremimo za stvarne nevolje i postanemo otporniji. Kako primijeniti? Izaberi nešto što ti nije ugodno, ali je izvodljivo. Na primjer, ugasi mobitel na nekoliko sati ili deaktiviraj društvene mreže na nekoliko dana. Spavaj na podu umjesto u krevetu ili se istuširaj hladnom vodom. Nakon nekog vremena, provjeri jesi li još uvijek jednako vezan za te stvari. Stoicizam može izgledati prezahtjevno, ali cilj nije savršenstvo. Cilj je svakodnevno vježbanje i postupno jačanje psihološke otpornosti. Odaberite jednu vježbu i pokušajte je primijeniti jedan dan. Nakon toga, možda cijeli tjedan. Ako uspijete riješiti ili olakšati jedan jedini problem, to je već veliki uspjeh. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Nadamo se da su vam ove vježbe korisne i da će vam pomoći u vašem svakodnevnom životu. Ako vam se svidio video, lajkajte ga i podijelite s prijateljima. I ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal i pritisnuti zvonce kako biste bili obaviješteni o našim novim sadržajima. Pišite nam u komentarima koja vam je vježba najviše pomogla ili ako imate neke druge stoicističke savjete koje želite podijeliti. Do sljedećeg puta. Ostanite jaki
i nastavite raditi na svojoj psihološkoj otpornosti. Vidimo se uskoro.